Početkom godine Vlada Republike Hrvatske donijela je odluku o razvrstavanju jedinica lokalne i područne samouprave u 8 skupina prema stupnju razvijenosti. Prema ovoj indeksaciji u svih 5 slavonskih županija samo je općina Antunovac proglašena iznad prosječno razvijenom. Velik je to uspjeh za malu općinu koju je prepoznala i Osječko-baranjska županija, nagradivši ju posebnim priznanjem poveljom lokalne samouprave. Općina Antunovac je dugi niz godina ulagala i razvijala sve ono što je potrebno za kvalitetan život stanovništva na području općine. To je danas ono što svi prepoznaju. Rekao sam puno puta, najlakše je napraviti staze, ceste i nekakvu infrastrukturu. To se može uvijek napraviti, to se radi, ali bez ljudi, bez djece, bez mladosti, bez onoga osnovnoga za život u samoj općini ne bi mogli zapravo biti na ovom mjestu na kojem smo danas. A svečano su danas uručene i zelene povelje Osječko-baranjske županije. Priznanje su to za ustanove, udruge, tvrtke i pojedince koji svojim djelovanjem potiču očuvanje okoliša i bolju kvalitetu života stanovnika županije, ali i za one koji svojim radom promiču prirodne ljepote županije u Hrvatskoj i svijetu. U ovu drugu skupinu zasigurno pripadaju članovi fotokluba Osijek, a koji su također nagrađeni zelenom poveljom. Dobro poznata tajna je da svi fotografi imaju dobro oko. A budući da žive u ovoj našoj prelijepoj županiji Osječko-baranjskoj, uočavaju pejzaže, bogatstvo flore i faune i zato ginu, jel? Love dobre fotografije. Zelenu povelju dobila je i Zelena pravna klinika Pravnog fakulteta u Osijeku, jedina takva u Hrvatskoj. Ona besplatno pruža savjete građanima vezano uz pitanja o zaštite okoliša, ali svojim djelovanjem izravno doprinosi očuvanju prirodnih vrijednosti. Osobito nam je bio cilj da uključimo studente, da studenti kroz konkretne predmete, kroz analizu sudske prakse pravnog okvira i uče kroz predmete na studijskim programima o očuvanju i zaštiti okoliša, ali konkretne predmete koje eventualno se pojavljuju među građanima grada Osijeka kroz i zeleni telefon, suradnju sa brojnim tijelima. Priznanje uručeno još i Hrvatskom društvu za zaštitu ptica i prirode Osijek, udruzi alumni odjela za biologiju Sveučilišta Josipa Juraja Strossmayera te tvrtci BP Group iz Kneževih Vinograda. Koristim prigodu i laureatima koji su dobili zelenu povelju čestitati na njihovim i inovacijama, na organizacijama i njihovih udruga, ali isto tako i na osobnom angažmanu i doprinosu za sve ono što je zeleno, za očuvanje našeg planeta. Zamjenik župana podsjetio i na politiku zelene tranzicije koju treba kontinuirano provoditi, dodavši kako vjeruje da će i zelene povelje podijeljene u mjesecu u kojem se obilježava i Dan planete Zemlje biti poticaj svima da vode računa o očuvanju okoliša.